Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz ovih dana kišnog, a danas sunčanog Vukovara. Dobrodošli na 10. jubilarni susret Hrvatske katoličke mladeži. Ovaj susret događa se po drugi put u Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji. Prvi puta bio je u Osijeku 2002. Danas ćemo vidjeti crkvu mladih, raspjevanu, razigranu u molitvi i pjesmi. Pratit ćemo zajedno krunu njihova susreta, vrhunac i vrelo njihova i našeg duhovnog života, euharistijsko slavlje, kojim će za nekoliko minuta predsjedati nadbiskup Đakovačko-osječki monsignor Đuro Hranić. Na otvorenom smo prostoru kod dvorca Elc, bisera baroknog graditeljstva, jednog od prepoznatljivih simbola grada, koji potječe iz sredine 18. stoljeća. Od 1968. u njemu je smješten gradski muzej. Poput Dunava, slila se rijeka mladih na ovo mjesto s memorijalnog groblja, žrtava iz Domovinskog rata, gdje su prema predviđenom programu jutro s molitvom odali počast poginulim vukovarskim braniteljima i civilima. Krist je naša nada. To je i himna susreta mladih. Tekst Josipa Dević, skladala je Adrijana Baković, aranžman potpisuje Viktor Kessler. Pjeva ovu pjesmu Zvonimir Kalić i Adrijana Baković. Upravo slušamo te zvuke. Krist je naša nada, to je uzeto iz prve poslanice Timoteju, prva glava, prvi redak. A to su znali i vukovarski branitelji kada su s krunicom oko vrata branili svoja ognjišta, davši nam primjer vjere, nade i ljubavi. S Kristom mijenjati svijet, graditi civilizaciju ljubavi, biti otvoren nadi koja ne razočarava. To je poziv i ovim mladima, koji će u misnom slavlju doživjeti povezanost sa Svetom Trojicom, ali i uzajamnu povezanost jednog srca i jedne duše u Kristu. Nada naša, evo čuli smo upravo himnu ovog susreta, a grad heroja danas je grad mladih. Oni su biti pozvani, evo, biti heroji svog vremena. Njih je ovdje oko 30.000 iz cijele Hrvatske i šire. Ovakav susret događa se svake druge godine u jednom od hrvatskih gradova, središtima biskupije. Posljednji je iznimno bio u Dubrovniku prije 3 godine zbog lanjskog svjetskog susreta mladih u Krakovu. Sve je počelo u Splitu 96. Nastavilo se u Rijeci 2000. Slijedili su Osijek, Šibenik, Pula, Varaždin, Zadar, Dubrovnik.
Organizator susreta je Ured za mlade Hrvatske biskupske konferencije i Đakovačko-osječka nadbiskupija. Koordinator organizacijskog odbora je veličasni Filip Perković, povjerenik za mlade ove nadbiskupije. U pripravi ovog susreta uključeni su osim grada Vukovara i županija Vukovarsko-srijemska. Potporu su dale brojne civilne institucije. Ovdje su danas predstavnici tih i drugih institucija iz društvenog, političkog i kulturnog života. Ovdje je oko 1500 volontera. Mnoge su obitelji Đakovačko-osječke nadbiskupije primili na noćenje i druženje ove mlade. Uz Đakovačko-osječkog nadbiskupa monsinjora Đuru Hranića u koncelebraciji su kardinal Josip Bozanić, zagrebački nadbiskup, metropolit, zatim apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, monsinjor Alessandro Deriko, zatim predsjednik Hrvatske biskupske konferencije i zadarski nadbiskup, monsinjor Želimir Puljić. Tu su još 4 nadbiskupa, 17 biskupa iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Ističemo pomoćnog zagrebačkog biskupa, monsinjora Miju Gorskog. On je predsjednik odbora za mlade Hrvatske biskupske konferencije. U koncelebraciji su i provincijali redovničkih zajednica, te oko 300 svećenika iz svih naših nadbiskupija i biskupija. U asistenciji su bogoslovi Đakovačko-osječke nadbiskupije, a za pjevanje se pobrinuo nadbiskupijski zbor mladih pod ravnanjem profesora Želimira Sušića. U zboru je oko 240 pjevača iz 18 župa ove nadbiskupije. Njih će pratiti svirači grupe Noel, gudački orkestar glazbene škole Franjo Kuhač i tamburaški orkestar Batorek i Matej Šibalić za klavijaturama. Ukupno je oko 40 svirača. U prethodnom susretu mladih u Dubrovniku, mladi Đakovačko-osječke nadbiskupije preuzeli su na kraju misnog slavlja križ iz rukom mladih Dubrovačke biskupije. I tom simboličkom gestom preuzeli su organizaciju pripremu ovog velikog događaja za mlade cijele naše domovine i šire. Ovakvi susreti donose radost, tu se stvaraju i učvršćuju prijateljstva. Vjerujem da su ovi mladi svjesni ljepote života s Kristom, njihovim prijateljem koji želi s njima kročiti kroz život. I Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. Kako li je divno Božji duh potaknuo poslanje naše crkve i danas. Od sva 4 vjetra ovdje u Vukovaru,
sabrao je crkvu mladih na 10. susret Hrvatske katoličke mladeži. Draga mladosti, tko da ne osjeti danas radost? Tko da je u snazi Kristove nazočnosti danas s vama ne podijeli? Dobro nam došli u Đakovačko-Osječku nadbiskupiju, u Slavoniju, Baranju i Gornji Srijem. U ime cijele naše nadbiskupije, u ime svih vjernika, svake naše obitelji i naših starih i bolesnih, u ime svećenika, redovnika i redovnica, u ime nadbiskupa u miru Marina, u ime svih Vukovaraca, te sasvim osobito u ime svih mladih naše nadbiskupije, dobro došli u grad Vukovar. Uz vas, uz vas mlade pristigle iz svih biskupija u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, iz Vojvodine i hrvatske dijaspore diljem Europe, pozdravljam i skupinu mladih Poljaka iz nadbiskupije Krakov, župa Miklušovic. S velikom zahvalnošću dobrodošlicu izričem vama, draga braćo svećenici, redovnici i redovnice, vjeroučitelji i župni suradnici koji u svojim župama i zajednicama okupljate ovu našu dragu mladost i koju ste danas doveli na ovaj susret. Dragi oci biskupi, prvi pastiri naših mjesnih crkava, srdačno se radujemo vašoj nazočnosti i sudjelovanju i danas i u jučerašnjim programima po župama naše nadbiskupije. S poštovanjem i s radošću među nama pozdravljam naše kardinala Josipa Bozanića, nadbiskupa metropolita Zagrebačkog, monsignora Alessandra Deriko, apostolskog nuncija u Republici Hrvatskoj, monsignora Želimira Puljića, nadbiskupa Zadarskog i predsjednika Hrvatske biskupske konferencije. Od srca se radujemo što su danas s nama monsignor Marin Barišić, nadbiskup metropolit Splitsko-Makarski, Ivan Devčić, nadbiskup metropolit Riječki, monsignor Stanislav Hočevar, nadbiskup metropolit Beogradski, monsignor Marin Srakić, naš Đakovačko-Osječki nadbiskup metropolit u miru, monsignor Ivan Penzeš, biskup Subotički, monsignor Đuro Gašparović, biskup Srijemski, monsignor Josip Mrzljak, biskup Varaždinski, monsignor Vlado Košić, biskup Sisački, monsignor Nikola Kekić, vladika Križevački, monsignor Vjekoslav Huzjak, biskup Bjelovarsko-Križevački, monsignor Mate Uzinić, biskup Dubrovački, monsignor Tomo Vukšić, vojni ordinari u Bosni i Hercegovini, monsignor Ivica Petanjak, biskup Krčki, monsignor Jure Bogdan, vojni ordinari u Republici Hrvatskoj, monsignor Zdenko Križić, biskup Gospićko-Senjski, monsignor Tomislav Rogić, biskup Šibenski, monsignor Ante Ivas, biskup Šibenski u miru, monsignor Ivan Šaško, pomoćni biskup Zagrebački, monsignor Mijo Gorski, pomoćni biskup Zagrebački i predsjednik odbora Hrvatske biskupske konferencije za pastoral mladih, monsignor Marko Semren, pomoćni biskup Banjolučki, predsjednik odbora biskupske konferencije Bosne i Hercegovine za pastoral mladih i izaslanik monsignora Slobodana Štambuka, biskupa Hvarskoga, monsignor Stanko Jerčić i izaslanik monsignora Antuna Škvorčevića, biskupa Požeškoga, monsignor Josip Krpeljević. Pozdravljam sve prisutne generalne i provincijalne redovničke poglavare i poglavarice, monsignora Janusa Blahovijaka, tajnika apostolske nuncijature u Republici Hrvatskoj, prečasnog Božu Radoša, rektora Papinskog Hrvatskog zavoda Svetog Jeronima u Rimu, monsignora Petra Palića, generalnog tajnika Hrvatske biskupske konferencije.
dvojicu tajnika biskupske konferencije i sve voditelje ureda biskupske konferencije, ravnatelja Hrvatske inozemne pastve i delegate za inozemnu pastvu za pojedine zemlje. Pozdravljam sve sestre redovnice, sve bogoslove, sjemeništarce, redovničke novake i novakinje, kandidate i kandidatice i sve njihove odgojitelje. Zahvaljujući za suradnju u pripravi ovoga susreta, pozdravljam i gospodina Ivana Penavu, gradonačelnika Vukovara, gospodina Božu Galića, župana Vukovarsko-srijemskog i gospođu Ružu Marić, ravnateljicu Muzeja grada Vukovara, koji je domaćin ovoga prostora na kojemu se nalazimo. Pozdravljam i nazočne zastupnice i zastupnike Hrvatskog sabora i Europskog parlamenta, sve prisutne predstavnike prosvjetnog, kulturnog, znanstvenog, političkog, gospodarskog i društvenog života, predstavnike Hrvatske vojske i policije, sve uzvanike i goste, djelatnike sredstava društvenog priopćavanja i sve koji svojim službama pridonose ovom našem susretu. Molim apostolskog anuncija da nam uputi svoju pozdravnu riječ i da nam prenese poruku pape Franje. Još imam jednu. Cara eccellenza, poštovani oče nadbiskupe, eminenza, uzoriti kardinale, cari confratelli nell'episcopato, draga braćo u biskupstvu, fratelli e sorelle, draga braćo i sestre, come rappresentante pontificio sono veramente lieto di essere con voi oggi a questo importante incontro nazionale della gioventù croata che vede radunate qui le speranze della Chiesa di Dio che è in Croazia e in vari paesi. Kao papin predstavnik, drago mi je što sam danas s vama na ovom važnom nacionalnom susretu Hrvatske katoličke mladeži, u kojem vidimo sakupljene nade Crkve Božje u Hrvatskoj i raznim zemljama. Ero a Dubrovnik 3 anni fa, quando fu annunciato che il 10° incontro nazionale della gioventù croata avrebbe avuto luogo qui, in questa città di Vukovar. Bio sam u Dubrovniku prije 3 godine, kada je 10. susret Hrvatske katoličke mladeži bio najavljen da će se održati ovdje u Vukovaru. Accolsi quell'annuncio anche con un po' di emozione. Primio sam tu najavu pomalo sa posebnim osjećajima. Perché in questi anni di servizio in Croazia? Zato jer tih godina, ovih godina svoje moje službe u Hrvatskoj, ho potuto sperimentare che cosa significa Vukovar non soltanto per il passato. Mogao sam iskusiti što znači Vukovar ne samo za prošlost, ma anche per il presente e il futuro della Croazia e della regione. Nego također i za budućnost, za Hrvatsku i za druge blize krajeve. Sono contento di partecipare oggi a questo importante incontro. Drago mi je da danas mogu sudjelovati na ovom važnom susretu. Sono contento che ciò avvenga proprio in concomitanza con questi giorni particolari. Drago mi je da se to poklapa sa ovim važnim danima che sto vivendo dopo l'annuncio di qualche giorno fa che il Santo Padre mi ha destinato ad una nuova missione. Koje živim u jednoj vijesti koju mi je dao Sveti Otac da ću dobiti novu misiju. Guardando a voi, miei cari giovani, gledajući na vas, dragi moji mladi,
dirò al Santo Padre che oggi ho visto ancora di più. Reći ću Svetom Ocu da sam danas vidio još više. Un bello orizzonte per la Croazia e per la Chiesa in Croazia. Da sam vidio jedan krasan horizont za crkvu i za Hrvatsku. E dirò al Santo Padre che porterò un gran ricordo anche di questa bella esperienza di oggi. I reći ću Svetom Ocu da nosim krasna sjećanja i na ovaj današnji dan. Nella quale vedo una ulteriore testimonianza della vitalità e della fede della Chiesa in Croazia e nel popolo croato. U kojem vidim jedno živo svjedočenje u crkvi i u hrvatskom narodu. Una testimonianza che si aggiunge alle tante che ho potuto sperimentare in questi anni. To je svjedočenje koje se nadodaje mnogim onim svjedočenjima koje sam mogao živjeti i doživjeti tijekom prošlih godina. I superiori della Santa Sede mi hanno incaricato di esprimere il loro vivo apprezzamento all'arcivescovo Giuro Kranić e ai suoi collaboratori. Poglavari Svete Stolice zadužili su me da prenesem njihovo priznanje nadbiskupu Đuri Kraniću i njegovim suradnicima. Al presidente della Commissione Episcopale per la Gioventù e ai suoi collaboratori. Predsjedniku odbora biskupske konferencije za mlade i njegovim suradnicima. Per tutto ciò che essi hanno organizzato con tanto zelo e con tanta passione per la celebrazione di questo importante evento ecclesiale. Za sve ono što su oni organizirali s velikom revnošću i oduševljenjem za organizaciju i slavlje ovog važnog crkvenog događaja. Il Santo Padre accompagna con la preghiera questa celebrazione. Sveti Otac prati molitvom ovo slavlje. Con ogni migliore augurio per i vescovi e in particolare per il presidente della Conferenza Episcopale Croata. Te upućuje najljepše želje biskupima, a osobito predsjedniku Hrvatske biskupske konferencije. Per il signor Cardinale Josip Bozanić, arcivescovo metropolita di Zagabria. Uzoritom gospodinu kardinalu, metropoliti zagrebačkom. I religiosi, le religiose, i sacerdoti, gli operatori di pastorale. Zatim svim svećenicima, redovnicima i redovnicama, pastoralnim djelatnicima. E in particolare per tutti i giovani che partecipano a questo importante incontro. A osobito svim mladima koji sudjeluju na ovom važnom susretu. E in segno di particolare vicinanza ha voluto inviare un messaggio che ho l'onore di presentare. A kao znak svoje posebne blizine želio je uputiti poruku koju imam čas sada prezentirati. Preuzvišeni gospodine, prigodom 10. nacionalnog susreta Hrvatske katoličke mladeži u Vukovaru 29. i 30. travnja Sveti Otac Papa Franjo od srca upućuje pozdrav svim sudionicima, časnoj braći biskupima, svećenicima, redovnicima, redovnicama, katehetama, katehisticima, a na poseban način mladim katolicima iz Hrvatske, Bosnije i Hercegovine i iz svih dijelova svijeta. Nasljednik Svetog Petra želi da moto susreta Krist naša nada potakne želju za odgovorom na poziv Krista Gospodina, koji je pravi pratitelj i prijatelj na životnome putu. Onaj koji nikada ne osuđuje, nego istinski ljubi svakoga od nas. Ostati čvrstima u vjeri i u nadi u sadašnjem svijetu zahtjevna je zadaća koja sa sobom nosi mnoge napore, no istovremeno ispunja srca radošću i ljubavlju. Upravo je u ovo uskrsno vrijeme znakovito uputiti se na hodočašće, kako biste susreli Krista uskrsloga, koji vas čini sretnjima, te vam pomaže
da se vaš kršćanski poziv razvija, raste i iznova otkriva u susretu s Bogom i bližnjima. Dragi mladi, Papa vas ohrabruje da otvorite vaše srca Bogu koji vas prati na životnome putu i tako čini čudesna djela poučavajući vas što bi zapravo značila kršćanska nada. Kako biste je mogli svjedočiti svugdje, a osobito u vašim zajednicama i gradovima. Dok zaziva nebeski zagovor blažene djevice Marije, najvjernije odvjetnice Hrvata i svetoga Ivana Pavla II. Vrhovni svećenik traži da molite za njega i njegovo služenje sveopćoj crkvi, te svima prisutnjima udjeluje poseban apostolski blagoslov. Priopćujući ovo, koristim prigodu da vas bratski srdečno pozdravim. U Kristu gospodinu odani Pietro kardinal Parolin, državni tajnik njegove svetosti. Hvala. Krist je naša nada. Grazie. Hvala vama, preuzvišeni apostolski nuncije, kao i tajniku nuncijature, i molim vas da Svetom Ocu prenesete izraze naše zahvalnosti, ljubavi i sinovske odanosti. Zaronimo sada, draga mladosti, draga braćo i sestre, u dubine svoga srca. Prepoznajmo svoju ljudsku krhkost i strahove i povjerimo se Bogu, svome stvoritelju. Jedino vjera da smo stvorenja njegove ljubavi može u naša srca donijeti unutarnji mir i uliti u nas nadu. Molimo ga za oproštenje naše nevjere i recimo mu da svoj život i budućnost stavljamo u njegove ruke. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. Gloria, gloria,
pomolimo se. Bože, nek se tvoj narod vazda raduje, što si mu obnovio mladost duha. Vratio si mu dostojanstvo svojih sinova i kćeri, utvrdi ga u nadi da će uskrsnuti po Gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje djela apostolskih. Na dan pedesetnice ustade Petar zajedno s jedanaestoricom, podiže glas i prozbori: Židovi i svi što boravite u Jeruzalemu, ovo znajte i riječe mi poslušajte. Isusa Nazarečanina, čovjeka kojega Bog pred vama potvrdi silnim djelima, čudesima i znamenjima, koja, kao što znate, po njemu učini među vama. Njega, predana po odlučenu naumu i promislu Božjem, po rukama bezakonika, razapeste i pogubiste. Ali Bog ga uskrisi, oslobodivši ga grozote smrti, jer ne bijaše moguće da ona njime ovlada. David doista zanj kaže: Gospodin mi je svagda pred očima, jer mi je s desna da ne posrnem. Stog mi se raduje srce i kliče jezik, pa i tijelo mi spokojno počiva, jer mi nećeš ostaviti dušu u pozemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu života, ispuniti me radošću lica svoga. Braćo, dopustite da vam otvoreno kažem, praotac je David umro, pokopan je i eno mu među nama groba sve do današnjeg dana. Ali kako je bio prorok i znao da mu se zakletvom zakle Bog plod utrobe njegove posaditi na prijestolje njegovo, unaprijed je vidio i navijestio uskrsnuće Kristovo. Nije ostavljen u podzemlju, niti mu tijelo truleži ugleda. Toga Isusa uskrsi Bog. Svi smo mi tomu svjedoci. Desnicom dakle, Božjom uzvišen, primio je od Oca obećanje, Duha Svetoga, i izlio ga kako i sami gledate i slušate. Riječ Gospodnja. Čuvaj me, Bože, jer se tebi utječem. Čuvaj me, Bože, jer se tebi utječem. Gospodin mi je baština i čaša, držiš moju sudbinu. Gospodin mi je svagda pred očima, jer mi je s desna neću posrnuti. Čuvaj me, Bože, jer
da pravednik tvoj tru leži Čitanje prve poslanice svetog Petra Apostola. Ljubljeni, ako ocem nazivate njega koji nepristrano svakoga po dijelu sudi, vrijeme svoga proputovanja proživite u bogobojaznosti. Da znate da od svog ispraznog načina života, što vam ga oci namriješe, niste otkupljeni nečem raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Krista, jaganjca nevina i bez mane. On bijaše do duše predviđen prije postanka svijeta, ali se očitova na kraju vremena radi vas koji po njemu vjerujete u Boga, koji ga uskrisi od mrtvih, te mu dade slavu, da vjera vaša i nada bude u Bogu. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Onog istog dana prvog u tjednu, dvojica Isusovih učenika putovala su u selo koje se zove Maus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. Razgovarahu međusobno o svemu što se dogodilo. I dok su tako razgovarali i raspravljali, približim se Isus i pođe s njima. Ali prepoznati ga bijaše uskraćeno njihovim očima. On ih upita,
što to putem pretresate među sobom. Oni se snuždeni zaustave, te mu jedan od njih imenom Kleofa odgovori: Zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu, te ne znaš što se u njemu dogodilo ovih dana? A on će, što to, odgovore mu, pa ono s Isusom Nazarečaninom, koji bijaše prorok sila na djelu i na riječi pred Bogom i svim narodom. Kako su ga glavari svečenički i vječnici naši predali da bude osuđena smrt, te ga razapeli. A mi se nadasmo da je on onaj koji ima otkupiti Izraela. Ali osim svega toga, ovo je već treći dan što se to dogodilo. A zbuniše nas i žene neke od naših. U praskozorje bijahu na grobu, ali nisu našle njegova tijela, pa dođoše te rekoše da su im se ukazali anđeli, koji su rekli da je on živ. Odoše na to i neki naši na grob i nađoše kako žene rekoše, ali njega ne vidješe. A on će im, o bezumni srca spora, da vjerujete što god su proroci navjestili. Nije li trebalo da Krist sve to pretrpi, te uđe u svoju slavu? Počevši tada od Mojsija i svih proroka, protumačim što u svim pismima ima o njemu. U to se približe selo kamo su išli, a on kao da htjede dalje, no oni navaljivahu: Ostani s nama, jer zamalo će večer i dan je na izmaku. I uniđe da ostane s njima, dok bijaše s njima za stolom. Uze kruh, izreče blagoslov, razlomite im davaše. U to im se otvore oči, te ga prepoznaše, a oni im iščeznu s očiju. Tada rekoše jedan drugome: Nije li gorilo srce u nama dok nam je putem govorio, dok nam je otkrivao pisma? U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem. Nađoše okupljenu 11 i one koji bijahu s njima. On im rekoše: Doista uskrsnu Gospodin i ukaza se Šimunu. Na to oni pripovjede ono s puta i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Premudrost prosti, uslišim svjataho evanhelija. Mir sje. Od Luki svjataho evanhelija čtenijem. Slava tebje, Gospodi, slava.
коньми їхім. І се два од ученицих первого дня во седмиці, вистайдуше во той же день, во вес остоящу стади 60 од Єрусалима, єжа ім'я Емаус. І та бесідоваста ко себе о всіх сих приключушихся, і біс бесідуючима іма совропрощаєшемася, і сам Ісус приближився, ідяше со ніхіма. Очі же єю держащи стеся, да єо не познаєта. Рече же ко німа, що суд словеса сія, о ніже стя заєць, яко себе душа, і єстя драга хля. Одвівшав же єдин єму же іме Клеопа, рече ко нєму, ти лі єдин пришлець єсі во Єрусалимі, і не увіділ єсі бивших во нєм, водні сі і я. І рече їм ких, она же ріста йому, я же о Ісусі Назарянині, і же біст муж пророк силен ділом і словом пред Богом і всіма людьми. Како предаша його архієреї і князі наші на осуждення смерті розп'яша його, ми же надіємося, яко се єсть, хотя ізбавити Ізраїля. І начен Ісус од Мойсея і од всіх пророк сказаше іма о всіх писанії, я же огонем. І приближишася во весь в ню жидяста, і той творяшеся далечайше гігіти. І нуждастя його глаголюща, облязи со нама, яко ко вечеру єст, і приклонився єгест день. І вниде со нима облещи, і біст яко возлеже со нима, і приїм хліб благослови, і преломив даяше їма. Оні маже отверзостися очі, і познастя єгего, і той невидим біст їма. І рекоста ко себе, не серце линаю горя, бивнаю, єгда глаголаше нама на пути, і єгда сказоваше нама писанія. І воставша в той час возвратистася во Єрусалим. Čuli smo evanđelski odlomak i na staroslavenskom po bizantskom obredu grkokatolika. Mi se nadasmo. Draga mladosti, dragi oci biskupi, preuzvišeni gospodine apostolski nuncije, uzoriti gospodine, draga braćo svećenici i redovnici, poštovane sestre redovnice, draga braćo i sestre. Nisu li dvojica žalosnih Isusovih učenika koji napuštaju Jeruzalem te odlaze u Emaus slika tolikih umornih, razočaranih i beznadnih ljudi. U njima se oslikavaju stvarne životne prilike i vas mnogih hrvatskih mladića i djevojaka. Sjetimo se samo onih koji su se do sada prijavili na desetke natječaja za radno mjesto, ali bezuspješno,
te su u rješavanju svojih životnih pitanja morali potražiti izlaz odlaskom u inozemstvo. Znamo, ne odlazi se rado, nego žalosna srca, jer u zavičaju i domovini nastaje uistinu praznina i pitamo se tko će je i kako ispuniti. Nisu li dvojica učenika slika i tolikih vaših roditelja, žalosnih, što vam ne uspijevaju pružiti sve ono što bi željeli, koji rade, ali ne primaju plaću, koji su zbog tuđe sebičnosti i neodgovornosti izgubili svoje radno mjesto? Nisu li dvojica učenika slika i onih poput mene koji osjećaju da ne mogu ne govoriti i ukazivati na zabrinjavajuće razmjere depopulacije Slavonije i naših hrvatskih sela i gradova? U Hrvatskoj je danas puno onih koji gube povjerenje u ljude, u institucije, u politiku, te puni gorčine i nezadovoljstva tonu u izolaciju, osamljenost i beznađe, koji od nesigurnosti, neuspjeha i promašaja bježe u alkohol, drogu, u destrukciju i agresivnost. A mi se nadasmo. Ne želi li svatko od vas iskustvo lijepoga i radosnoga obiteljskoga sklada te ozračje međusobne ljubavi i zajedništva u vašim obiteljima? A možda vam vaši roditelji to ne uspijevaju pružiti, te su vas učinili više svjedokom napetosti i svađa negoli sreće i radosti u svome braku? Ili su možda još nesretniji vaši roditelji od vas, te u vama bude sumnju u mogućnost sretnog i uspjelog braka uopće? Nadao sam se ili nadala uspjehu u školi ili na studiju, ali sam pao na ispitu, pa čak i izgubio godinu. Nadasmo se boljim perspektivama za mlade ljude i mlade obitelji. Nadasmo se političarima i gospodarstvenicima koji ne vode brigu prvotno o sebi, o svojim interesima i profitu, nego prije svega općem dobru građana i čitavoga društva. Nadasmo se poštenju, etičnosti, istinoljubivosti, društvu u kojemu je na najvišoj cijeni savjesnost, čestitost, stručnost i kompetentnost i u kojemu se autoritet postiže odgovornošću i poštenim radom. A mi se nadasmo. Sve nas na različite načine nosi nada. No svi smo se i više puta i razočarali. Znao nas je razočarati ne samo tijek događaja oko nas, koji se nisu ostvarivali onako kako smo se mi nadali, nego su nas nadasve razočaravali ljudi koji su iznevjerili naša očekivanja, koji su nerijetko znali čak slomiti i pogaziti i naše ideale. Ali i sam je čovjek krhko i prolazno stvorenje. I onda kad se nađemo pred čestitom osobom koja zavrijeđuje bezuvjetno poštovanje, uvijek moramo biti svjesni da je ne smijemo apsolutizirati, jer svaki čovjek umire, pa i oni najbolji koji su nam toliko dobra učinili odlaze, a mi ostajemo sami. I samo je Bog uvijek s nama, trajno, neprolazno i vječno. Dvojici učenika na putu u selo približi se Isus i pođe s njima. Uskrsli Isus ih prati na njihovu putu, korača s njima njihovim ritmom, stvara ozračje povjerenja u kojemu dvojica učenika mogu iznijeti svoja razočaranja, zanima se iskreno za ono što oni proživljavaju, bio im je stranac, a postao je dionik. Ima vremena za njih,
sluša ih pažljivo i s poštovanjem. Ne prekida ih, nego ima vremena da se oni sami do kraja izreknu. Iako mu je bila njihova priča itekako poznata. I draga braćo svećenici, redovnici i redovnice, dragi prosvjetni radnici, vjeroučitelji i odgojitelji, kako je ovdje Isus veliki izazov za svakoga od nas. Dvojici učenika uskrsli ne nudi praznu utjehu, nego im nudi drugačiji pogled na istu stvarnost i novu nadu, novu perspektivu. Učenicima pomaže shvatiti da ih nije iznevjerio Bog, niti samo drugi ljudi, nego su ih iznevjerila i njihova očekivanja i da nije krivnja na Bogu, ni samo na drugim ljudima, nego i u njihovom pogrešnom stavu. Uskrsli Isus u njihovu tamu unosi svjetlo Božje riječi. U liku stranca koji se pridružuje dvojici učenika na putu u Emaus, Isus stavlja pred nas pastire i učitelje izazov posebno odgovornoga poziva. Pratiti ove drage mladiće i djevojke, biti suputnici na njihovu putu, znati ih slušati i razumjeti. Isus im reče, o bezumni spora srca. Koliko je puno ljubavi u tom Isusovom ukoru učenicima. Otkriva im da uzrok njihova razočaranja nije u Nazarečaninu, nego u njima. Oni su imali svoje mišljenje o tome kakav treba biti onaj koji ima otkupiti Izraela, odnosno kakav bi trebao biti Bog, a on je bio u skladu s pismima. I zato ga učenici nisu prepoznali. Razočarani su jer se s njim nije dogodilo ono što su oni željeli, što su oni očekivali. Nije li trebalo da Krist sve to pretrpi i uđe u svoju slavu? Uskrsli Isus suočava dvojicu učenika s njima samima u svjetlu evanđeoske logike. O bezumni spora srca da vjerujete u život koji se rađa iz smrti, da dozrijevanje uvijek ide pod ruku s križem i s patnjom. I ne mora li zato pšenično zrno umrijeti kako bi donijelo novi rod? O bezumni spora srca da prihvatite da svijeća izgarajući svijetli, da se u životu ništa istinski vrijedno ne postiže bez muke, bez žrtve i umiranja sebi, da ovo društvo ne može postati bolje, humanije, poštenije i pravednije ako nema onih koji su spremni samoprijegorno služiti općem dobru, umirati sebi, ako nema onih koji su spremni ljubiti i činiti dobro i onda kad nema uzdarja, ljubiti i onda kad treba oprostiti i biti veći od tuđih slabosti, da nema i ne može biti blagostanja i napretka ako nema vas koji ste spremni učiti, studirati, marljivo raditi, biti postojani u dobru, odustajati od veze protekcije, mita i korupcije, od grešnih obrazaca ponašanja i od prizemne logike samo ovoga svijeta i biti zdrava alternativa u ovome svijetu. Učenicima su gorjela srca dok im je govorio i otkrivao pisma. Kako ih je grijala riječ da u svijetu nije prisutna samo snaga grijeha, nego i snaga uskrsnuća. Da Bog u svojoj ljubavi pronalazi put za pobjedu nad svakim zlom. Kad je izgledalo da je i Bog bespomoćan, on je u svom raspetom sinu pokazao kolika je mjera njegove ljubavi prema nama ljudima. Dopustio je da se na njega sruči nasilje, mržnja, grijeh i zlo, ali Isus nije uzvratio jednakom mjerom. Praštanjem i ljubavlju i prema neprijateljima prekinuo je lanac zla,
ljubavlju je pobjedio zlo i uskrsnućem istrgnuo kobni žalac smrti. Navijestio je i darovao put spasenja. I on je tako postao nada naša, tako bliska i duboka, neugasiva i neprolazna. Kršćanska nada, draga mladosti, zato nadmašuje naš obični ljudski pesimizam i naše puko pozitivno promišljanje, koje počiva na povjerenju tek u ljudsku dobrotu. Jer njezin je izvor i temelj sam Krist, koji je kroz smrt ušao u život. I ako smo povezani s njime, s njim koji ne umire, koji je sam život i sama ljubav, tada smo u životu. Gore nam srca, te i sami postajemo nositelji života i radosne nade za naš svijet. Prepoznaše ga u lomljenju kruha. Dvojica učenika prepoznala su Isusa u činu lomljenja kruha. Nakon što su ga prepoznali, isti čas žure podijeliti svoje iskustvo susreta s njime s ostalim učenicima. Vraćaju se u Jeruzalem, tamo gdje ih okupljena zajednica dočekuje svojim iskustvom da su susreli uskrsloga gospodina. I jedni su drugima darivali i raspirivali iskustvo uskrsne vjere i nade. Draga mladosti, draga braćo i sestre, i ovaj grad Vukovar u kojemu smo danas okupljeni pruža nam snažnu poruku. Ovdje smo na osobit način kao narod iskusili da Bog svojih nikad ne ostavlja, da u životu ne smijemo gledati samo na naše ljudske mogućnosti i granice, već da nam je računati i na Boga. Kad se dogodio slom i kad je potpuno iscrpljeni Vukovar pao, kad su čitavu Hrvatsku zahvatili tuga, razočaranje i dodatni strah, čitava je Hrvatska tada postala moliteljicom. Molilo se po crkvama, na ulicama i trgovima diljem čitave naše domovine. Od Krista nam je tada kao narodu dolazila nada i davala nam snagu. I kad smo gledano ljudskim očima bili najslabiji, dogodio se tada obrat. S međunarodnim priznanjem Hrvatske i dalje je nekako postupno kroz poteškoće, ali je dalje bolje išlo. I mi, draga mladosti, želimo danas iz Vukovara, odavde, svome narodu i čitavome svijetu, vašim roditeljima i vršnjacima, našim hrvatskim političarima koji su ovih dana suočeni s ozbiljnim pitanjima, izazovima i tjeskobama, poslati poruku nade i ohrabrenja koja izvire iz Božije ljubavi i dobrote objavljene u Isusu Kristu. On je sigurno sidro naše stabilnosti, našega opstanka. On je nada naša. Jučer ste na katehezama po župnim zajednicama promišljali o kršćanskoj kreposti nade i o euharistijskom kruhu. Kao podsjetnik na kršćansku važnost nade, poslužili ste se jednim listom na kojemu je prikazan kruh. Na taj kruh ste ispisivali svoje doživljaje i poruke nade. Naše nadbiskupijsko povjerenstvo za pastoralni rad s mladima predložilo mi je da vas pozovem da vi sada ovdje izvadite svoj ispisani list s kruhom nade. S dvije poruke nade, na jednoj i na drugoj polovici kruha. I molim vas da to sada učinite, da izvodite te vaše listove na kojima je naslikan kruh, na koje ste ispisali poruke. I molim vas,
Ako neko slučajno još nije ispisao poruku, a razmišljali ste sigurno o tome, da na brzinu ispišete poruku. Napišite dvije svoje misli o tome što podrazumijevate pod nadom koju nam daruje Krist. Što ta nada za vas osobno znači? Što vam pruža? Na što vas potiče? I što ta kršćanska nada, Krist, u vama ohrabruje? I prelomite sada taj znakoviti kruh nade, jednostavno prelomite taj papir i podijelite ga s onima koji su lijevo i desno od vas. Draga mladosti, iskon našega života počiva u Božjem daru. Nada se uvijek oslanja na Boga kao temelj sigurnosti, na Boga kao polazište i nadahnuće za svaku obnovu društva, te na njega kao izvor i uvir potpune sreće i radosti. Takva nada nam uvijek daje snagu da prihvatimo sadašnjost, da prihvatimo i svoju odgovornost za dobrobit društva i sredine u kojoj živimo, te da se bez malodušnosti i straha otvorimo pred budućnosti, da se otvorimo snazi Božje milosti koja nas uvijek iznova obnavlja i nadilazi. Prepustimo se na ovom slavlju, na ovom susretu Kristovoj ljubavi i njegovu vodstvu. Molimo ga da nam uvijek bude suputnikom na našem životnom putu, kao što je to bio na dvojici učenika na putu u Emaus. Molimo ga da mu uvijek ostanemo vjerni i u nedjeljnom lomljenju kruha za euharistijskim stolom. Neka nedjeljni euharistijski stol doista bude u središtu našega kršćanskog života. Molimo ga da nam bude blizu i u svjedočanstvu njegove ljubavi prema svakom čovjeku, u svakoj životnoj prilici i u svim okolnostima života. On, Krist, je nada naša. Amen. Ispovjedimo svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha,
iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, naš Spasitelj Isus Krist u Euharistiji nam daje predokus vječnoga spasenja i nadu u bolji i pravedniji svijet. Pouzdano se stoga obratimo Bogu svojim molitvama, zazivajući i pjevajući: Gospodine, krijepi u službi papu našega Franju, nadbiskupa Đuru, sve naše biskupe, svećenike i đakone, redovnike, redovnice i sve vjeroučitelje. Obdari naše zajednice novim zvanjima, molimo te. Gospodine, Ti si temelj i zaglavni kamen crkve. Po svojoj milosti obnavljaj jedinstvo među kršćanskim zajednicama, da nestane svako neprijateljstvo, te se među Tvojim učenicima nastani duh uzajamnog poštovanja, praštanja, suradnje i svjedočenja Tvoje ljubavi, molimo Te. Gospodine, štiti našu domovinu, podiži u njoj mudre i čestite voditelje društvenoga, kulturnoga, prosvjetnoga i gospodarskoga života. Učini je zemljom mira, sklada i napretka, molimo te. Pan, pozri na pritomni svet, oslobodi sve ljude. Gospodine, pogledaj na današnji svijet, oslobodi sve ljude i narode od ratnih stradanja, zaštiti ih od nepravdi i svakoga nasilja, molimo te. Gospodine, obnovi darom života naše obitelji, umnoži u njima radost rađanja, a nas mlade ispuni darom ljubavi, da se pripravimo te jednom s pravom zrelošću prihvatimo svetost bračnoga i obiteljskoga života, molimo te. Gospodine, u Kristovu križu postao si bliz našim ljudskim patnjama. Budi zaštita i okrijepa svim patnicima, siromašnima, pritisnutima nezaposlenošću i nepravdama, bolesnicima i umirućima, molimo te. Gospodine, pogledaj sve mlade pritisnute beznađem, koje snažno doživljavaju teret bez perspektivnosti društvenih nepravdi, koruptivnog mentaliteta i ovisnosti. Daruj im svjetlo i snagu i izvedi ih na put spasenja i ispunjenog života, molimo te. Gospodine, u Tvome Sinu je nada našeg uskrsnuća. Privedi vječnom životu sve pokojne. Napose, pogledaj one koji su žrtvom života branili slobodu naše domovine i sve koji su nedužni stradali u tragičnom vihoru rata. Molimo te. Slavimo te, Bože, milosrdni i blagi Oče. Usliši naše prošnje i trajno nas krijepi darom spasenja i snagom svoga Duha Svetoga. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.
slijedi prinos darova. Euharistijske i znakovite darove prinose mladi predstavnici nadbiskupija i biskupija. Vodu prinosi Josip Špehar, Gospićko-senska biskupija, vino Darko Peka, Srijemska biskupija, a hostije Marina Prce, Đakovačko-osječka nadbiskupija. Zemlju prinosi Ines Šimunić iz Vrh Bosanske nadbiskupije, a košaru s plodovima zemlje Matiša Dulić, Subotička biskupija. Sadnicu masline prinosi Martina Novotni iz Krčke biskupije, a Katarina Smoljan Maslinova ulje, Porečka i Pulska biskupija, te Mate Mišlov, bocu Maslinova ulja i Suhe Smokve iz Zadarske nadbiskupije. Sir Trapist prinosi Davor Pranjić iz Banja Lučke biskupije, a posudu za ljekovito bilje iz ljekarne Mali Braće sa stonskom soli Marija Zokić iz Dubrovačke biskupije. Med prinosi Mario Rajić iz Mostarsko-duvanjske biskupije, a trešnje Ivan Brač iz Trebinsko-mrkanske biskupije. Gitaru prinosi David Cesar iz Varaždinske biskupije, a sidro Mate Mrša iz Riječke nadbiskupije. Svjetiljka Svetoga Kvirina prinosi je Katarina Smernić iz Sisačke biskupije, a repliku splitskog evanđelistara prinosi Duje Gale iz Splitsko-makarske nadbiskupije. Školjka Svetog Jakova i ribarska mreža prinose Tomislav Junaković i Ana Marija Junaković, Šibenska biskupija. Također, tu je iz Križevačke eparhije ikona Bogorodice Marije, Kristijan Hardi prinosi. Zagrebačka nadbiskupija prisutna je s Martom Matak, prinosi Licitarsko srce, kao i Bjelovarsko-križevačka biskupija. Također, Licitarsko srce prinose Matija Jurica Vršćak i Katarina Kramarić. Također, tu je prinesen i Vukovarski križ od Bračkog kamena, Hvarsko-bračka viška biskupija Ana Tomičić. Thank you.
Molimo, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, darove svoje raspjevane crkve. Ti si uzrok tolikom veselju, daj da nam prijeđe u vječnu radost po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, osobito danas, svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan naš vazmeni jaganjac. Pobjedom nad grijehom on sav svemir diže i obnavlja, a čovjeku vraća puninu života. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, kličući bez prestanka. Uistinu, sveci, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju se gospodine navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašaša u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nas njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom ove mjesne crkve Đurom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi oče, k sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, God.
grijesima našim i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer to je kraj svojim slavim moću čekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan, ješ pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Dragi gledatelji, u Vukovaru smo, kod dvorca Elc, na misi susreta Hrvatske katoličke mladeži. Krist, prijatelj mladih, sada želi mladima darovati svoje tijelo, koje je izvor života vječnoga. On im pomaže nositi sve boli, sav teret odrastanja. On im je utočište, on ih tješi, spašava, brani i vodi kroz život. On im je put, istina i život. On daje život u punini. Njima je Krist svjetlost i spasenje, štit života njihova. Njemu su povjerovali, njega žele nasljedovati, s njime žele kročiti kroz život. Mudar izbor kojim kuću svoga života grade na čvrstoj stijeni, na kojoj nikakva bujica niti oluje ne mogu je srušiti. Oh,
Tijelo Kristovo. Crkva je slaviteljica, navjestiteljica riječi Božje, služiteljica u svijetu i za svijet po Kristovu primjeru. Ona je mjesto gdje se događa bratsko-sestrinska ljubav. To se upravo događa danas u Vukovaru. Dajemo ti slavu, dajemo ti slavu, čast i hvalu.
Pomolimo se. Pogledaj, Gospodine, svoj narod. Ti si ga obnovio tajstvima vječnoga života. Daj mu da dostigne slavu neraspadljivosti uskrsnuću tijela po Kristu Gospodinu naše. Svima vama, dragi dionici ovoga euharistijskoga slavlja i desetoga susreta Hrvatske katoličke mladeži, od srca hvala. Hvala vama mladima, vašim svećenicima i voditeljima vaših skupina. Što ste prihvatili hodočasnički napor i žrtvu, te s različitih strana došli na ovaj susret. Drago mi je i zahvalan sam svima vama što ste došli. Želim vam ugodan ostatak boravka među nama danas i sutra. Ono što je dobro ponesite sa sobom u srcu, a naše propuste i pogreške nam oprostite. Hvala vama, dragi oci biskupi, za povjerenje koje ste nam poklonili i za vaše sudjelovanje jučer po župama i danas ovdje na središnjem slavlju. Hvala vama, draga braćo svećenici, vama mladima, svim župnim suradnicima i vama, drage naše obitelji u Đakovačko-Osječkoj nadbiskupiji, za sav vaš trud i ljubav što ste ih darovali ovoj dragoj mladosti kako biste im pružili gostoprimstvo, priredili i zajedno s njima sudjelovali u jučerašnjem duhovnom programu u župama, te bili njihovi dobri domaćini. Na osobit način veliko hvala i pohvale vama, dragi članovi nadbiskupijskog povjerenstva za pastoral mladih, na čelu s velečasnim Filipom Perkovićem. Sjajni ste. Vi ste u potpunosti organizirali, domislili i ostvarili ovaj susret. Od predlaganja gesla susreta Krist nada naša, drago mi je da je to iz vas mladih izašlo, do organizacije popodnevnog programa i večernjeg završnog koncerta. Ne samo da sam vam zahvalan, nego sam uistinu i ponosan na vas. Moja zahvalnost za dragocjen doprinos i čestitke za organizaciju svima vama, dragi volonteri, te župni i dekanatski koordinatori volontera mladih. Hvala svakome od vas, dragi pjevači, u nadbiskupijskom zboru mladih, svirači u gudačkom i tamburaškom orkestru, u glazbenom sastavu i svima ostali svirači na čelu s voditeljem zbora profesorom Želimirom Sušićem. Nadbiskupijski zbor mladih i mreža volontera, mladih volontera rodili su se u pripremi ovoga susreta i nadam se da ćete nam upravo vi ostati kao izvrstan plod i trajna baština ovoga susreta Hrvatske katoličke mladeži u našoj nadbiskupiji. Da ćete nastaviti okupljati se i rasti s liturgijskom formacijom voditelja župnih zborova i probama pjevača, s formacijom župnih animatora i volontera iz redova mladih, te s vašim okupljanjima i doprinosom životu crkve i društva na regionalnoj i na nadbiskupijskoj razini. Hvala gradu Vukovaru i gradskim službama, gradskom muzeju, te župnicima i župnim suradnicima u Vukovaru, svima koji su uključeni u organizacijsku infrastrukturu, policiji, Hrvatskoj televiziji na izravnom prijenosu, televiziji Laudato na praćenju našeg cjelokupnog programa i povezivanju tijekom dana. Svima vam Gospodin upisao u zalog dobrotu koju ste spremna srca podijelili s nama u pripremi i ostvarenju desetoga susreta Hrvatske katoličke mladeži. A sada riječ ide predsjedniku biskupske konferencije i da čujemo kamo ćemo na sljedeći susret mladih.
Domaćin je malo prije rekao, ako imamo kakvi zamjerki, da mu ne zamjerimo. Ja mislim da zamjerki nema, a i nebo se pobrinulo da nam je uistinu bilo lijepo. Potaknuti brigom za mlade koju je pokazao Sveti Ivan Pavao II. I hrvatski biskupi su prije 20 godina krenuli u ovo hodočašćenje s vama mladi, diljem naše domovine, pod zastavom s Kristom u treće tisućeće koju smo dobili u Splitu 1996. Na tom hodočašću s vama, drage mladeži, imali smo nekoliko postaja uz različita gesla i plakate pred kojima smo se, poput one dvojice učenika iz Emausa, zaustavili i malo razmatrali, molili i razmišljali. Tako smo u velikom jubileju, uz godišnjicu Isusovog rođenja, razmišljali u Rijeci o tajstvu riječi koja je tijelom postala. U tjelovljenom Isusu stoga smo u Osijeku 2002. uputili žarku molitvu neka nas sačuva u svom imenu. Kada smo našem zajedničkom hodu zaustavili se u našoj Istri miloj, pročitali smo plakat na kojem piše učitelje ovdje i zovete. Zovete da zaveslaš na pučinu iz Šibenskog zaljeva, a naš prijatelj i učitelj Isus zove vas mladi da budete postojani i da u svjetlu hodite kako nam je poručio iz grada Varaždina i iz Siska. On koji se predstavio kao put, istina i život, te nas ohrabrio da je s nama, pozvao nas je u Zadru, neka radost vaša bude potpuna. Iz grada Slobode, Dubrovnika, stigli smo evo u grad heroja. Ova dva grada, na kraju naše domovine, jedan na moru, drugi na Dunavu, utjelovljuju znakovito himnu našu. Evo naše hodočašće završili smo s Kristom, a s njime smo i započeli u Splitu, jer on je nada naša. Nema drugog imena pod kapom nebeskom u kojem nam se spasiti, osim imena Isusa Krista, komu slava u vijeke vjekova. Hoćete li da se opet sastanemo negdje? A gdje? Pogledajte malo na ekrane, možda nam ekran pomogne. Šta ekran kaže? Zagreb. Zagreb, jeli? Idemo u Zagreb. Jakova, neka pripreme križ. Molim također domaćina Đuru i budućeg domaćina. Molimo sada uzoritog gospodina kardinala Josipa Bozanića, neka dođe na mikrofon i koju riječ nam uputi. Zagreb je domaćin sljedećeg susreta mladih 2020. godine. Mladi Zagrebačke nadbiskupije upravo nose križ susreta. Dragi mladi prijatelji, radujem se s vama u ovom predivnom zajedništvu. Danas smo ovdje. Danas je lijepo biti u Vukovaru. U Vukovaru koji je danas grad
hrvatske mladeži. Zašto smo, dragi mladi prijatelji, ovdje? Mi smo ovdje danas, vi, dragi mladi, svećenici, biskupi, samo zbog jednog razloga, jer je Krist uskrsnuo i on je živ među nama. Dragi mladi, da Krist nije uskrsnuo, ne biste ni vi danas bili ovdje. Ne bi bili ni svećenici ovdje, ni mi biskupi. Ne bi bilo ni crkve da Krist nije uskrsnuo. Zbog toga smo ovdje. I mi ovdje okupljeni, danas smo živi svjedoci Krista prisutnog i živog među nama. Mi smo ponosni jer smo s Kristom, jer je Krist s nama. I zato smo zajedno s njime na ovom lijepom hodočašću. Kako je to samo znakovito ići od Vukovara, grada hrvatske žrtve i hrvatske slobode, prema Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske, gradu svih Hrvata, svakog člana hrvatskog naroda u domovini i inozemstvu. Zagreb vas čeka. U Zagrebu vas očekuje blaženi Alojzije Stepinac. Dragi mladi Zagrebačke nadbiskupije, vama povjeravam organizaciju 11. susreta Hrvatske katoličke mladeži u Zagrebu. Dobrodošli svi u Zagreb 2020. godine. Dragi gledatelji, mi smo na kraju našeg prijenosa, vrijeme nam je isteklo. Hvala vam što ste bili danas s nama u Vukovaru na ovom susretu Hrvatske katoličke mladeži. A sljedeće nedjelje vodimo vas u Split na proslavu Feste Svetoga Dujma. Budite s nama od 10 sati na našem prvom programu. Želim vam mirno i ugodno poslijepodne. Srdačan pozdrav iz Vukovara. Филипп, ты за то.